Smo se onda 67. godine rasuli ko rakova djeca, koji mili moji, i uglavnom ekipa se raspala. Kad god je Istra bila na dnu su zvali njega i uvijek je spašavao. On je bio naš vječni kapetan i vođa. Mislim da je on alfa i omega pulskog nogometa. Po meni najbolji igrač koja je posle rata imala Pula. Najveća legenda istarskog nogometa, Rinaldo Aldo Drozina, rođen je 28. siječnja 1932. godine. I kako je sudbina htjela, živio je uz livadu Prapisača, gdje su prve nogometne korake učinile generacije pulskih nogometaša. Tu se i sam Aldo zaljubio u nogomet. Ali, umjesto da razmišlja o propuštenim golovima, razmišljao je o mnogo ozbiljnijim problemima. Moj otac je ostao bez majke sa 9 godina. Imao je tu nesreću što se morao snalaziti za sebe i za svoju sestru stariju, kako ih prehraniti. To su bila teška vremena u ono vreme. Zaposlio se kao dijete od 13 godina u nekoj engleskoj bazi, tamo je gulio krumpir, pa malo po malo je došao do tog stadiona ovdje gdje je sada taj bombonjera, ne. Počeo je igrati, u stvari igrati, čistiti kopačke igračima, samo da bi zaradio, da bi mogao prehraniti sebe i sestru svoju. Po prvi puta kao genijalan nogometaš dokazao se u juniorima pulskih klubova USO i APG i bio je toliko dobar da je već sa 15 godina zaigrao za seniore APG-a. Bio je daleko najmlađi igrač među seniorima i već tada povjerili su mu ljevo krilo. Ništa ga više nije moglo zaustaviti. Igrao je za USO, NK Proleter koji je postao NK Pula, te za najvećeg rivala, NK Uljanik, koji je zbog izvora financiranja postao najjači pulski nogometni klub. Odlično igranje Alda Drozine nije prošlo nezapaženo i zagrebačka Lokomotiva poziva ga u svoje redove. I on ne bi niti otišao, on je morao ići u vojsku, ovako i onako. On je gore služio vojni rok u ono vrijeme. I onda normalno da ne izgubi, on je išao igrati za Lokomotivu, a tražili su ga. On je došao kao svojevrsno pojačanje iz Pule u Lokomotivu, čiji sam ja član bio. On je bio doslovno jedan nogometaš, džentlmen. Nisam slučajno rekao nogometaš, jer on nije bio igrač. To je razlika između nogometaša i igrača. On je bio tako plemeniti nogometaš da ga možete komparirati sa danas najvećim ili jednim od najvećih nogometaša na svijetu, što je Luka Modrić. Takav je stil imao Aldo Drozina. Ali ozljeda meniskusa u dresu Lokomotive na riječkom kampu Čelini zaustavila je njegovu uspješnu nogometnu karijeru. Da nije bio povrijeđen, 58. da se nije povrijedio, vjerovatno bi se isto vratio nazad. Jer jednostavno on nije tip koji bi išao negdje, nije bio tip. Iako nikada nije zaliječio ozljedu lijeve noge, do 61. igra za NK Uljanik. Te se godine NK Uljanik i NK Pula fuziraju u NK Istru, gdje je Aldo najbolji igrač i kapetan ekipe. On je bio jedan od najboljih igrača u ovom dijelu Hrvatske. On je bio ljevak jedan, on je meni rekao samo ti kad vidiš rupu i vidiš slobodni prostor, samo ti uđi, evo, pogodi me u glavu ako ne u noge. On je bio čisti ljevak, sjećam se njega, čisti ljevak je bio koji je fenomenalan pregled igre, tehnički i tako dalje. Ima tu strašnu foru, fintu, pogled lijevo ili desno i onda je felš i pred igrača. Aktivnu igračku karijeru završava u 32. godini života i tada postaje trener NK Istre. Njegov osjećaj za taktiku, dovođenje kvalitetnih mladića i njegov odnos s igračima donose klubu velike uspjehe. Psiholog je bio strašan. On je odmah prepoznao kvalitet svakog igrača.
svakom igraču, on odmah mu je našao adekvatno radno mjesto u ekipi. On je takav bio. Bio je fenomenalan taktičar. Za vrijeme utakmice on bi mijenjao taktiku i igrača i pomicao desno, ovisno o tome što je protivnik radio. On nije čekao zadnje minute koje treneri čekaju da igra uvijek onaj sistem svoj. Nije čekao, odmah mijenjao taktiku. U 3. minuti, 5. minuti, najdalje u 5. minuti, on bi vikao Škorja, čapak, veš luberu dječi ili šta znam već koga, da ga uhvati i da ga, razumiješ, jer on je odmah znao impostaciju, odmah sve, ma to je nešto nevjerojatno. Imao veliko znanje, znao je naći igraču u mjesto i trenutak kad će ga staviti igrat, di će ga staviti igrat. I ako igrač neki nije htio tu igrat, on bi ga ubjedio. Nije silom htio reći moraš tu igrat, on bi ga s vremenom kroz razgovor ubjedio ga da može tu igrat i da može kvalitetno to odigrati. Nakon velikog kraha NK Istre u sezoni 66. na 67. klub napuštaju najbolji igrači i Aldu ostaju samo juniori. Započinje rad sa potpuno pomlađenom ekipom s kojom će 4 godine kasnije Aldo izboriti drugoligaško natjecanje. Danas znam, a onda to nisam znao. Da Aldo Drozina nije mogao biti nikad trener onakav kako ja zamišljam. On je bio trener, pedagog. On je sve rješavao na jedan veliki gospodski način. Koji nikad u životu, ja nisam čuo kako god si igrao da te opsovao, na primjer, ili da ti rekao negativnu riječ. Došao bi sa strane, bi te uzvao, bi te putio, radio i sve. Aldo je pratio talijanski nogomet. On je imao na televiziji, on je pratio Inter. On je rekao, dečki, mi ćemo igrati ovako. U Černjul, Mario, ti si zadnji, bekovi vi morate biti ispred i igrat ćemo Cattanaccio. Mi smo njima namjestili preko 40 i nešto ovih opsajda. Đalma je poludio, a tukli smo ih, da. I on je napisao sutra dan u sportskim novostima, kaže, Istru treba izbaciti iz lige. Kaže, koji to nogomet da nam oni namjeste 40 opsajda, ali da je uživao. Jer on je, Đalba Marković isto bio vrhunski trener, ali Aldi niko nije bio ravan. Uzeli 11 igrača, 11 dinara, po jednom dinara, složili i drugog protivnika. I onda smo to micali ko danas na tabli šta rade s onim, mi smo micali po šanku. On je imao šibice, sve bekove, sve centarpo i tako dalje, sve posložio. On je uzimao čaše na stolu, igrači oko njega i on kaže toši ti, a toši ti. I onda bi rekao, pazi, ovo, pazi. Ti ideš ovdje, ti ovdje, i čaše bi mislio da bi taktiku koju on želi kako sprovesti na terenu. Znači sve sa čašama. Ja što sam imao, ne znam da li sam onda imao 7 godina, ja bi razumio. Ja bi razumio sa 7 godina ono što je objasnio. Zato vjerovatno, a iako nije znao on hrvatski. On je jako slabo govorio. To koga god da pitate, on tako reći hrvatski nikad nije naučio. Ke te kažem, ke te ovo, ke te ono. Igrala je Istra, ne znam da li je to bilo osmina finala ili što je već bilo. I sada bilo je neriješeno 2 minuta prije kraja utakmice. I Drozina ustane sa klupe, bio je Diminić, mislim da je igrao. Pokošen bio je. A? Bio je pokošen. Neko je bio pokošen. Da. Pokošen i sada Diminić odmah se digao da će nastaviti igra, moj stari. Cepaj! Cepaj! Znaš šta ovaj priča, cepaj? A on mu je vikao šepaj, kao da zadržava igru. Cepaj! Ovi svi dobro ga nisu istukli. Imao komunikaciju za nas sviju vrlo interesantnu, malo talijansku, malo hrvatsku. Tako da je uistinu bio jedan zagonetan, interesantan čovjek za nas sviju, pogotovo nas koji smo dolazili iz unutrašnjosti. Moravec mi priča i kaže Moravec, i mene zove tvoj tata. Moravek! Dođi, on dođe do klupe. Ke te kažem, ke ovo, je rekao, ništa ga nisam razumio, ali ipak sam napravio ono što mi je rekao. Nevjerovatno. On je imao tu moć, iako nije znao uopće hrvatski, ali on se sporazumio što se tiče nogometa, što on je to, bio je, zato i je tako legenda, recimo, zahvaljujući tome, on stvarno je znao.
73. na 74. Aldo Drozina daje ostavku s mjesta trenera i biva angažiran od ponajboljih istarskih klubova kao koordinator i savjetnik. 81. ponovo preuzima NK Istru, ali zbog loših rezultata sljedeće godine uprava na mjesto trenera postavlja internacionalno proslavljenog Joška Skoblara, a Drozina odlazi u NK Digitron. Kad pogledate šta su postigli neki treneri, on je postigao jako malo. Ne zato što nije mogao, on je mogao. I ja sam bio dijete, ja se sjećam kad je došao neko, sad iz Italije su došli. Uglavnom legenda Miljan Miljanić je te Talijane poslao kod mog tate da njega pitaju da dođe trenirati taj klub. Ugovor je bio strašan za ono vrijeme, to je bilo 78, mislim. 78. Ja sam bio u sobi tamo, klinac je. Italijan mu nudi za 2 godine ugovor 25 milijuna lira u ono vrijeme. I ako taj klub je rekao sad se nalazi u drugoj ligi na 6. mjestu, ako ga dignete za 3 mjesta još 20 milijuna lira. I on je htio. Ne, ja ću moja Pula, moja Istra i ništa. Skoblar je rekao, jednom prilikom je došao kod nas bio i kaže, Drozina, ti si glup. Baš tako je rekao, šta? Vidiš šta ja imam, a sve sam naučio tebe. Sve sam naučio tebe, vidiš šta ja imam, a ti nemaš ništa. I rekao, neka, meni je dobro tako. I gotovo. Ne, nije htio, jednostavno nije htio. To je Drozina, legenda. Zbog velike ljubavi prema NK Istri, Aldo po potrebi provodi 80. u ulogama trenera i koordinatora kluba. U neovisnoj Republici Hrvatskoj NK Istra administrativnim putem ulazi u prvu Hrvatsku nogometnu ligu. 1991. godine Drozina postaje savjetnik treneru i svom bivšem učeniku, Serđu Skoriji, te sljedeće godine klub osvaja 7. mjesto. 9. travnja 1995. godine, nakon što je završena prva faza izgradnje gradskog stadiona, Aldu Drozini pripala je čast simboličnog rezanja vrpce i prvog počasnog udarca. Aldo nije bio samo veliki nogometaš. Bio je dobar čovjek i rado viđen u svom kraju. Svi su htjeli s njim izmijeniti pokoju riječ, a i on s njima. Ja bi zašao s njim van, pa mi bi da bi prošli prvomajsku 3 dana bi nam trebalo. Svi bi ga zaustavljali, od Drozina ovo, Drozina ono, stani sa svakim 2 minute, 3. Ti si vani, u stvari nisi nigdje. To je bila cijena te slave, ne. On je sat vremena se oblačio, znači to je moralo biti sve top, speglano, košuljica, sako, hlače, frizura, moralo biti svaka dlaka na svom mjestu. Ja bi tu već poludio. Imamo lijepu kosu, bananu, takozvanu, i ona bi se uvijek češila. 15 minuta si je namještao frizuru. Igrači bi davali tati novce da kupi, onda se stavljalo ulje za kosu. I to je moralo sve stati ko... Ja sam u početku mislio da je neki talijanski glumac došao. Jer tako je Aldo Drozina izgledao. Kad bi došao kod njega, onda bi on rekao ala prontite, idemo na sladoled. I onda bi si išli dole na forum. Kako bi slišili, već bi neko, evo Aldo došao kod njega, počeli bi oni pričati o svemu i svačemu, nogometu, ovo ono. Dok je pričao s njima, već 3 su se stvorila ispred koji su čekali da ga pozdrave, da popričaju s njim i onda nam jedan put do tržnice nam je trajao otprilike 3,5 sata do tog mog sladoleda. Dobro, ovo nije bilo, uglavnom ovdje bi mu stavio stolicu i on bi se držao tu i gledao utakmicu i uživo. I onda bi mi komentirao, sad je trebao ići ovuda, sad je trebao ići ovuda. Bilo je ludo, lijepo bilo. I onda normalno, Rozignoli, Ružić i ta ekipa bi sjedili tu pa bi došli, Aldo, doveti šon, ono, pa bi malo pričali o nogometu i tako, ali uglavnom stolica od Sorbule dole bi nam dala, on tu i gleda. To su mu bile zadnje utakmice u životu. Kad sam došao kod njega, bio u kupatilu
jer su ga ušišali na golo. Mislim, na kratko golo. I nikada ne zaboravim, počeo je plakat mi. I rekao, gle šta sam sada, što nije bolje da umrem. Aldo Drozina umro je u Puli 2000. godine. 3 godine kasnije, dovršeni pulski gradski stadion dobiva ime Aldo Drozina. A pokojni Aldo je bio duša od čovjeka. I dobar igrač, i odličan trener, i sve, i dobar suprug, i tata, i nono. Prekrasan čovjek. I onda mi je drago da se ovaj stadion zove po njemu, jer je on to zaslužio. Imali smo odnos ko otac i sin. S njim. To je bio naš odnos. Malo se uzbudi kad pričamo o njemu. On je živio nogomet 24 sata na dan. U pravom smislu riječi. On je volio nogomet kao što si je volio svoju familiju. Kao da ga sad gledam. Ja sam se bavio malo filmom i on me podsjetio na Marcella Mastroiannija, jednog velikog talijanskog glumca. I Aldi Drozini sam se divio i vrlo često sam ga se sjetio i dao mi je jednu dimenziju kako bi u ovom grubom športu ostavio što više onoga čime me obilježio Aldo Drozina, gospoštine. On je bio nogometni gospodin.